Neki će reći kako Hrvatska tu prvenstveno ima tehničku ulogu, organizatora i moderatora dogovorenih aktivnosti. Ali čak ako je tako, sve ono što se mora brzo odraditi je ekstremno velika odgovornost i prilika dokazivanja za Hrvatsku kao malu zemlju. Svakako će investicije rasti. Prilika za gospodarski rast svakako je i hrvatsko predsjedanje EU, koje nam predstoji od siječnja ove godine. Anton Kovačev, izvolite. Dok je Hrvatska sad, uzevši u obzir veličinu brutodruštvenog proizvoda, iznad prosjeka korištenja sredstava među svim članicama Europske unije. InvestEU will change that. In addition, when planning grants from other programs like Horizon Europe, the Single Market Program, or the Connected Europe Facility with support from InvestEU. Hvala na pomoći Europskoj investicijskoj banci, hvala na pomoći Europskoj komisiji, ali hvala na pomoći i onima koji danas nisu s nama, a to su kolege iz Svjetske banke, jer da njihovog napora nije bilo, ne bi bilo vizibilnosti Hrvatske u napretku na globalnoj ljestvici konkurentnosti. Ipak što se tiče investicijske banke, malo više fokusirati na ono na čemu su i do sada vrlo aktivni u Republici Hrvatskoj, a to je njihovom doprinosu i makroekonomskoj i financijskoj stabilnosti, podršci čitavog niza projekata u različitim segmentima. You can see that there is an important fraction in the form of credit lines. Ali činjenica jeste da mnoge države, i to mi vidimo u svojim svakom državama, jako je puno rade na marketingu. Čuli smo i od uvodničara. To give you an example, Rimac automobili is supported by something that sounds like this, is a financial instrument. Sve sastavnice hrvatskog društva zaista imati opinjene koristi i od naše Gentiles or the European Council of the European Union as a whole. And the particular challenge we're faced with at this juncture is that we are confronted with a series of new priorities. Prema Hrvatskoj posujemo i članice Eurozone, znači od Njemačke, Austrije, Italije, Slovenije i tako dalje. Ne u ovom panelu, nego od početka konferencije stalno se ponavlja Hrvatska, lijepa priroda, sunce, more i tako dalje, i u izlaganju i u panelima. Čini se da smo tu dosta dobri. E sad kad govorimo o toj promociji ostalih aspekata, tu očito ima još prostora za napredak. I sad, predsjedanje Unijom već smo zaključili jedan, rekao bi, velika pozornica za Hrvatsku. Sada znamo da dolazi do usporavanja rasta na europskoj razini, dolazi isto tako do usporavanja rasta investicija. Iako je situacija bolja nego 2015. godine kada smo pokrenuli naš Junckerov plan, znači EFSI, situacija, kao što sam rekla, u skladu sa našim zadnjim prognozama ekonomskima još uvijek ukazuje da postoji velika, velika potreba za potporu investicijama.